Izvolite, nisam vidio, izvolite. Pa htio bih reći da članak 231. davanje riječi. Predsjedatelj daje zastupnicima riječ po redoslijedu kojim su se prijavili. Predsjedatelj se brine o tome da govornik ne bude ometan ili spriječen u svom govoru. Po mojem mišljenju, time što vi uporno upadate u riječ govornicima, jednostavno dolazi do toga da se rasprava nepotrebno odužuje. Jednostavno, vi na neki način, iako niste taj koji sudjeluje u raspravi, cijelo vrijeme svojim komentarima zapravo prolongirate ovo umjesto da pustite čovjeka da i kaže svojih, recimo gospodin Maras, mogu ispričati 10 minuta i doviđenja, sjest na svoje mjesto, ali time što kolege se stalno dižu te povrede Poslovnika od strane zastupnika i što se stalno ometaju govornici u govoru od strane vas, jednostavno rasprava postaje negledljiva. Pustite ljude da govore i nemojte braniti jedni drugima da govore. Ako želite pričati, javite se za pojedinačnu raspravu. Kolega Pernar, imate 10 minuta ili za repliku, a ne ove povrede Poslovnika. Kolega Pernar, kao prvo, vi ste sad digli povredu Poslovnika. Prema tome, bizarno je da govorite o tome kako nije dobro dizati povredu Poslovnika. A drugo, kad ćete na sljedećim izborima vi dobiti toliko glasova, tvoriti većinu i voditi sjednicu, onda ćete vjerojatno voditi na sasvim drukčiji način nego što je ja vodim. Ja sam u to uvjeren. I međutim, tako dugo dok je ja vodim, ću je ja voditi onako kako mislim da je najbolje.